Lili, pogledaj što je unutra. Oprezno, glavno je da se ništa ne prolije. Pa poput onoga što imam. Dobro, stavi to ovdje. Jedva čekam probat što će ispast. Nevjerojatno je dobro, ali može imati još malo čokolade. Na tome sam. Da, super, pokušajmo još malo. Što? O da, znači mamiš me. Daj mi to, Lili. Ja želim jedan. Upalo je ravno u čokoladni neret. Tvoja krivnja, Lili. Nisi htjela da probam vruću čokoladu. Hajde, brzo izvadi to. Ne mogu ništa osjetit, dušo. U redu, pokušat ću ponovno. Što se događa? O, ne, Lili, ne. Stani. Uhvatit ću te.